Više od 40 kg marihuane zapljenjeno je na graničnom prijelazu Karasovići prošli četvrtak navečer. Marihuana je bila skrivena u BMW-u 35-godišnjeg Zagrepčanina, a iz policije ističu kako je ovo još jedna u nizu uspješnih akcija carine i policije. Tijekom ove godine na Karasovićima je zapljenjeno više od 236 kg marihuane, 230 kg hašiša te 24 kg heroina. Evo, osvrnulo bi se da je ovo još jedna u nizu tijekom ove godine od zajedničkih akcija između ove policijske uprave i carine. Ovaj put radi se o nešto više od 40 kg marihuane, odnosno skanka, čija je tržišna vrijednost oko 600.000 kuna, dok je ulična tako oko 2 milijuna kuna. Ja bih htjela naglasiti da se u konkretnom slučaju radi o još jednom uspjehu zapravo novonastale službe, mobilne jedinice koja je novim preustrojem carinske uprave pod zajedničkim nazivom, dakle služba za mobilne jedinice carinske uprave.